Evo još za riječ se javio general Lukić, prvi zapovjednik antiterorističke jedinice. Dame i gospodo, obzirom da je bilo ovdje u dobroj namjeri malo ironije na račun policije, ali i vojne policije, ja ću reći kao bivši prvi zapovjednik antiterorističke jedinice Lučko, bivši pomoćnik ministra unutarnjih poslova i savjetnik predsjedniku Republike dr. Franji Tuđmanu za vojnu i civilnu policiju, da sam sreo puno pametnijih policajaca i vojnika nego političara. Zato što su ti ljudi imali odgovornost od ujutru do navečer da moraju odraditi jedan posao za koji su morali podnijeti račun. Nažalost, u cijelom tom periodu susretanja s političarima vidio sam puno onih koji nikome nisu položili račune za svoj posao. Iz tog razloga vam od srca čestitam, vi ste svoj račun položili za svoj vlastiti narod, za svoju obitelj, za grad Osijek onog dana kad ste odlučili staviti na kocku svoj život da bi drugima omogućili da normalno žive. 20 godina brzo prođe, ali 20 godina se zaboravi istina, ono u kojoj ste sudjelovali, i u tih 20 godina se pokuša izbrisati povijesne činjenice. I što mislite da smo izgubili ovaj rat? Šta bi tek od te istine onda ostalo? Dakle, ona bi bila okrenuta sasvim na drugi način. Kada smo kao pobjednici doživjeli da uz naše prisustvo, još dok smo živi, oni istinu pretvaraju na način kako to njima odgovara. A zašto se to događa? Dakle, opet je sve u nama, gospoda. Mislim da je zapovjednik ovdje danas rekao, nema nas puno. Nije nas ni tad bilo puno, vjerujte. Vjerujte, ali nikada velik broj ljudi ne rješava problem, nego zajedništvo malog broja ljudi koji znaju za što se bore. Vi ste to tada potvrdili da se niste uplašili ni oklopa, ni tenkova, ni sile, ni jugoslovenske armije, nego ste zaustavili možda jedna od prvih operacija u onom smislu da je iz defanzivnog se prešlo u jedan ofanzivni dio djelovanja i da ste pokazali da i policijske snage i, ajmo reći, gardijske postrojbe i postrojbe koje su tek počele se stvarati kao Hrvatska vojska mogu zajedno sa srcem i ljubavlju za svoju domovinu pobijediti tu silu. I od srca vam zaista na tome čestitam. Ali što je danas? Dakle, razbili su nas na 926 braniteljskih udruga. Prije je bio Suvnor 1 i ni poštar se nije mogao zaposliti da Suvnor nije odlučio o tome. A nas nitko više ne pita ni za što. Zapovjednik je ovdje istakao da sjede zapovjednici satnija, časni momci koji su iznijeli teret Domovinskog rata, kao i svaki od vas koji je izrastao ne samo ozbiljnog čovjeka, nego je ponio teret povijesne odgovornosti pred svojim vlastitim narodom. I gdje su ti ljudi danas? Na periferiji života. Dakle, u zemljama poput Izraela i Južne Koreje, koje su se najviše razvile, kompletan svoj zapovjedni kadar su gurnuli u gospodarstvo i u stvarni život. Jedina zemlja koja je pobjednik, čija je vojska izvojevala pobjedu, je gurnula svoj zapovjedni stručni kadar na periferiju života i na taj način dovela ih u poziciju da nas vjerovatno jutros i vlastita djeca pitaju kud mi to danas idemo. Dakle, o novijoj hrvatskoj povijesti se malo zna. Oni ljudi koji su iznijeli teret opstojnosti Hrvatske gurnuti su na periferiju i ko nam to čini? Dakle, čini nam to iste one snage koje smo mi pobijedili u ratu. Samo mi nismo shvatili da kako god je teško državu stvoriti, još teže je obraniti. Još teže je, znači, sačuvati te vrijednosti. A nama su u taj prostor i političkog djelovanja ušli ljudi koji nisu sudjelovali u stvaranju Hrvatske, da pače radili su protiv nje, i danas sustavno jednim specijalnim ratom
rade na razbijanju hrvatskih vrijednosti. Kako riješiti taj problem? Zajedništvo mislim onim, kao što je zapovjednik rekao, s kojim se tada uspjelo, mi možemo ponovo pokazati da branitelji nisu samo alkoholičari, dakle nisu oni koji bistre politiku po birtijama, da se udruženi možemo pretvoriti u jednu novu snagu unutar hrvatskog društva iz čijih redova možemo iznijediti one koje mogu preuzeti odgovornost za društvena događanja i život. Ako to ne mi, onda mogu naša djeca, jer oni su svoje djeci osigurali put koji trebaju ići. Gospodo, što mislite da nas je 500.000 stvarnih branitelja? Zamislite koliko to glasova da kažemo glasamo za sebe, ne ni za kog drugog, ali glasamo za Hrvatsku i njenu istinu. Što mislite da tih 500.000 ljudi dnevno po jednu kunu stave u zajedničku blagajnu? To je 500.000 kuna dnevno. 30 dana to je 15 milijuna kuna. Godišnje to je 180 milijuna kuna i da ni od kog ništa ne tražimo. A oni bi tobože nama nešto nudili, pa će nam malo nešto dati. E, mi moramo promijeniti odnose i moramo reći, mi ćemo možda dati malo nešto vama. Jer oni ljudi koji su stvarali hrvatsku državu, očuvali njene vrijednosti, i zemlju, i vodu, i energiju, ti ljudi moraju sudjelovati, dakle, u raspolaganju s tim vrijednostima. Tako da se iz fonda branitelja od 4,5 milijarde kupuju firme po Bosni i Srbiji, a braniteljima se da godišnje 900 kuna, znači, eto, nekakvih prihoda od toga. Gospodo, moramo preuzeti sudbinu u svoje ruke. Ako mislite drugi to riješiti, budite uvjereni, kao što je i časni general Glavaš završio tamo gdje je završio. Postupno će oni, znači, svakog od nas gurati tamo gdje su to željeli i na početku. Ali hvala Bogu pa smo preživjeli, ali ako ne budemo svjesni da se drugačije posložimo, zajednički organiziramo, nije bitno ko će biti na čelu, koja će to biti udruga. Bitno je da shvatimo da bez stožera za operativno djelovanje, zajedničko promišljanje, nećemo uspjeti pobijediti drugu stranu. Oni su se posložili i oni znaju što žele napraviti. Samo očito mi to ne znamo. Ne želim ovo pretvoriti u politički skup, ali vas želim kao iskrene suborce i prijatelje zamoliti. Prestanimo bistriti politiku po birtijama i pljuvati jedni po drugima. Čim sjednu dva, tri branitelja, odmah je treći problem. Nitko još nisam vidio od Srba da je pljuvao po Miloševiću. Ali sam sreo puno Hrvata koji su pljunili na Tuđmana. Tuđman dobio rat, stvorio državu, ovaj izgubio sve, ali nema pljuvanja po njemu. Dakle, problem je u nama, ne u drugima. Ja vam zato molim da kao što ste časno iznijeli teret u onom najpresudnijem trenutku za stvaranje Hrvatske, ajmo pokazati da možemo biti još častiji, još odgovorniji za sudbinu svoje domovine i da svojoj djeci čisto možemo pogledati u oči da onu žrtvu koja je data za Hrvatsku, da ne budemo mi ti koji ćemo pljuniti na nju. Jer samo ne zaboravimo da su 4 gardijske brigade hrvatskih mladića izginule. Nisu dočekale slobodu. Jedna gardijska brigada je izvršila suicid, ne zbog rata, nego zbog problema koji su mi stvorili nakon rata. Da je 300 mladih ljudi koji su se borili za Hrvatsku još u hrvatskim zatvorima, samo zbog toga što su branili hrvatsku slobodu. A da je 300.000 litara krvi od naših suboraca proliveno. I svako jutro neko, znači, stane u taj potok hrvatske krvi i ako tog ne budemo svjesni da smo mi ti, kao što je zapovjednik rekao, koji moramo braniti tu istinu o Domovinskom ratu. Moramo se izboriti da i na Hrvatskoj televiziji, u Ministarstvu prosvjete i športa, taj domovinski projekt mora živjeti svaki dan. A ne da još gledamo filmove o Kozari, bitki na Neretvi, a nema ni jednog filma o stvarnim događajima iz Domovinskog rata. Dakle, to je ono što se mi moramo izboriti. Prema tome, neće oni braniti našu istinu. Mi je moramo braniti, ali da bi je branili, moramo se presložiti. Moramo shvatiti da se mora znati ko kosi, a ko vodu nosi. Ne možemo svi biti prvi. Ajmo odrediti između sebe ko su to najsposobniji, najodgovorniji, najsvjesniji
i strateški koji znaju promišljati kuda trebamo ići. Ako to uspijemo, onda imamo šanse da opstanemo. A ako ne uspijemo, vjerujte mi, sva ova žrtva koju smo dali i sav taj put mučni koji smo prošli, bit će uzaludan. Jer druga strana je napravila svoju strategiju kako treba razmontirati istinu o Domovinskom ratu, kako treba od gradova heroja napraviti gradove zločina, kako treba od najhrabrijih napraviti kriminalce i zločince, a kad obezglavite to, pa onda je onaj obični vojnik više neće imati snage, iako za mene nema običnog, nego svi su istinski ljudi, ali neće imati snage da se bori protiv toga. Još jednom posebno obiteljima poginulih i onih koji se još vode kao nestali, iskreno sučut upućujem. Vama kao suborcima, prijateljima koji ste u tim presudnim danima stratešku jednu bitku odbili, vjerujte mi, stvari bi išle možda drugim tokom da se ovo nije dogodilo tada. Ali zamislite koliko bitki je takvih po Hrvatskoj za koje se ne zna. Zamislite koliko je hrvatskih žrtava po Hrvatskoj da se o njima šuti. A Glavaš leži u zatvoru, znači umjesto da bude slavljen, da bude heroj, da bude, tako su prošli Norac, tako je prošao Gotovina, tako je prošao moj zamjenik Markač. Ja sam imao sreću Božiju pa sam nastradao prije toga jer sam bio klinički mrtav 13 dana, 6 mjeseci nepokretan, a inače sam trebao biti tamo gdje su oni. Ali neće me ušutkati, neće me zaustaviti na ovom putu, da prvo koncentriramo snage, da izvučemo najpametnije ljude i da im pokažemo da put kojim smo išli nije bio uzaludan. Hvala vam lijepo.